dragi slušatelji, s vama danas želimo podijeliti radost stvaranja još jedne radijske emisije. U ovoj govorimo o velikome jubileju 100-godišnjici postojanja i rada škole. Zato slušate radijsku emisiju pod nazivom Naša draga škola učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. Škola je izgrađena davne 1923. godine, no s radom počinje 1924. Kroz školu su prošle brojne generacije učenika, učitelja i drugih djelatnika. Tijekom povijesti mijenjala je svoje ime. Najpoznatija je pod nazivom dječačka škola, takozvana muška, kako je i danas neki zovu. Škola se nalazi u centru grada i još uvijek plijeni svojom ljepotom i profinjenim izgledom. Kroz školu su prošle brojne generacije. Zanimalo nas je kako je to nekada. Zato smo tražili zanimljive sugovornike. Rado se odazvala gospođa Vergaš, koja nam je ispričala svoja sjećanja. U našu školu išao je i njezin brat, sin, a danas školu pohađa i njezina unuka. Kad ste išli ovdje u školu? Pa prije 70 godina išla sam ovdje u 3. razred, prva generacija miješani curice i dečki. Čega se sjećate? Pa sjećam se da nije bilo ovako lijepo kao sada, da se ložila vatra, da su bile velike kaljeve peći, da je bio podvornik i veliko zvono dole u hodniku i Čika Stevo je zvonio i pod velikim odmorom prodavalo se pecivo, nije bilo kabineta, nije bilo taonče, knjižnice, je bilo druga skromno. Za vrijeme nastave došao bi Čika Stevo i ložio vatru da se ne ugasi, da bi bilo toplo. Te jesu li učitelji tada bili strogi? Pa nisu. Ja kad sam išla, a ja sam prva generacija bez pločice. Bile su pločice sa pisaljkom, ona se pisalo na pločice pa se brisalo, a ja sam prva generacija koja nije imala pločice. Učitelji nisu bili strogi, imali su mladu učiteljku iz Olivine, Marija Cepak, bila jako fina i mi smo bili prvi đaci. A klupe su bile stare, da ti kažem. Jako stare. Od Marije Terezije, ja kažem. Jako izgrebane, jako, Bog zna koliko generacija. A bilo malo teka, da ti kažem. Par teka i gotovo, par knjiga. Nije bilo toliko knjiga onda. Je li postojao i koji predmet kojeg danas nema? Ručni rad. Katarina Špoljarić u Končarci stanovala, toga predmeta nema. A ja mislim da bi trebali taj predmet. Jeste li imali propisani način odjevanja? Ne, ali svi su bili skromno obučeni, to je poslije rata, jako skromno. Sada i torbe su bile poderane, nisu bile ovako lijepe. Razgovarali smo i sa sinom gospođe Vergaš i on je s nama podijelio svoja sjećanja. Prisjetio se jednoga učitelja i jedne izvannastavne aktivnosti koje bismo danas rado vratili u školu. Glazbeni nam je predavao meni od 5., 6., 7. razred Đuro Ivanković. On je bio i voditelj tamburaškog orkestra ovdje. A sad ne znam da li u 6. ili 7. mom razredu osvojili smo prvo mjesto na takmičenju tamburaških orkestara u Varaždinu. To je bilo za cijelu Jugoslaviju, jel? Pitali smo ga za ugled škole u vrijeme kada je on pohađao nastavu. Evo što je odgovorio. Ja mislim da je Slovila kao škola gdje se stvarno učilo i gdje su zapravo djeca primala jedno kvalitetno znanje. Mislim da je ovdje bio rad izražen. Pa i danas se hvale da Ivan Goran Kovačić je škola, odakle dolaze jako dobri učenici. Tako se priča. Jel vjerujete u to? Ja vjerujem. Ja vjerujem. Gle, suton već pada, znam, šetnji je kraj. Naši sugovornik bio i gospodin Željko Petrić, nekadašnji učenik muške škole, a kasnije učitelj hrvatskog jezika koji je gotovo cijeli život bio vezan za našu školu. S nama je podijelio neke svoje uspomene iz djeteta. Bile su klupe, nisu bili stolovi. U tim klupama bile su i prostori za tintarnicu, za olovke.
U vrijeme kad sam ja išao u školu, to je bila samo dječačka škola, išli su dječaci, znalo nas je u razredu biti od 35 pa i do 40, a disciplina je ovisila o tome kakav je bio nastavnik. Ako je bio strog, a takvih je bilo, nije se nekad čula, kako kažu, muha u razredu. Bilo je čak i onih koji su dijelili packe. Inače, prilično je se strogo ocjenjivalo, tako da nije rijetkost bila da padne 5, 6 ili 7 učenika u razredu. Tako da se u razredu, kad sam stigao do 8. razreda, toliko je učenika ispropadalo da su morali spojiti 2 7. razreda u jedan 8. Nije bilo puno odličnih, rijetkost je to bilo, možda 3, 4. Bilo je rijetko i vrlo dobrih, a najviše je bilo dobrih, bilo je dovoljnih, a rekao sam, bilo i oni koji su imali jedinice. A kako mu je bilo dok je radio kao učitelj? Prisjetio se svojih početaka? Uglavnom nisam imao problema sa disciplinom. Disciplina se podrazumijevala. Kad sam ulazio u razred, učenici su ustajali u stavu mirno. To je bio neki vojno-partizanski, da ne kažem, način ponašanja. Učenici bi u horu rekli zdravo druže, ja bih rekao zdravo, sjedite i nastava je mogla početi. Eto, sjećanja su podijeljena. Neke stvari ne bismo voljeli nikada vratiti. Poslušajte izjave sadašnjih učenika. Mislim da se učenici poštuju više sada nego prije, pošto su ih učitelji tukli i kažnjavali kad zakasne na sat ili tako neku glupost napravi. Sugovornica nam je bila i gospođa Milković, koja se prisjetila svojega školovanja i svojih učitelja. I kada je Ivan Goran Kovačić bila moja škola, od 1. do 4. razreda predavala mi je učiteljica Ružica Pušić. Ona je sada u mirovini, a naučila nas je velikoj disciplini, lijepom ponašanju i plesanju folklora. Bilo je to vrijeme velikog poštivanja djece prema učiteljima, pa usudila bih se reći i strahu poštovanja. Ja sam išla na novinare kod mog obožavanog profesora Željka Petrina, a moje pjesme ponekad su se znale naći u Malom Goranu. A što bismo mi voljeli imati u školi danas? Što bi nam bilo korisno, a nemamo? Poslušajte što smo doznali. Volio bih u školi da možemo praviti neki namještaj, da imamo neku radionicu, da možemo praviti stolove, stolice i tako. Volio bih znati, na primjer, sašiti dugme, ali neko rupo na majici, ako nam. I mislim da bi to čak i bilo korisno za život. Ja bi da se doda domaćinstvo, zato što kad odrastem da znam na koliko stupnjeva u mašini prati bijele ručnike, na koliko stupnjeva crne majice i tako. Volio bih da imam kao izborni predmet latinski, zato što je jako važan i za doktore, a ja bih htio biti doktor. Volio bih naučiti kako zarađivati novac ili nešto tako, da imam za život da bi mogu kupovati neke stvari. Dakle, trebamo svakako u školi danas razvijati poduzetništvo, vratiti praktične i korisne stvari koje bi nam olakšale suvremeni život. Na samome kraju postavili smo pitanje sadašnjim učenicima. Po čemu će pamtiti školu? Pamtit ću školu po svojim prijateljima iz razreda. Po putovanjima i lošoj užini. Po novinarima, zato što volim pisati ono što mislim, idem na svakakva mjesta. Pamtit ću školu po zanimljivim projektima i upoznavanjem razne djece iz drugih država. Ovo su bila sjećanja, ali i želje i nade upućene najstarijoj i najljepšoj školi u gradu, koja je zasigurno obogatila živote mnogih učitelja i drugih djelatnika. Draga naša školo, sretan ti 100. rođendan. Ostani nam i dalje tako lijepa, tako svoja. Ta tvoja ruka mala mi stiskom veli, da srce si mi dala u divnom času tom. Slušali ste radijsku emisiju Naša draga škola, učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. Novinarka Cvita Marić. Snimatelji Hrvoje i Viktor Zvirotić. Tekst čitali Cvita Marić i Luka Radovanović. Mentorica profesorica Marija Matić.